Otpad ili smeće, sve od tebe kreće. Edukativni je projekt kojim se kaštelanske mališane predškolske dobi podučava dobrim navikama kad je riječ o odvajanju otpada. Prva radionica održana je u dječjem vrtiću Maslina. Već prva radionica pokazala je koliko je potrebna. Djeca priznaju da se u njihovim domovima otpad ne odvaja, iako o reciklaži dosta znaju. Sve u istoju nemamo dovoljno kanta. Vanka sam vidjela da postoje, da 4 kante postoje, jedna za boce, jedna za papir, jedna za plastiku, a jedna za ostalu reciklažu. To znači kad se razdvajaju i onda kako se zove, se to odvede u tvornicu da se napravi igračka. I da ne bude novih igračaka, odvajati treba. Podučit će se tome nove naraštaje ovim projektom, za koji su Europska unija i Fond za okoliš izdvojili više od £500 milijuna kuna. Naši edukatori će obaviti 52 radionice u vrtićima. Znači radi se o 44 radionice u Kaštelima, znači u vrtićima, 4 u općini Muć i 4 u općini Lećevica. Kaštelanska tvrtka Zeleno i Modro inače prošlog je mjeseca kućanstvima počela dijeliti spremnike za miješani komunalni i vreće za odvajanje otpada. Sad je za početak krenula plastika i papir. Narednih dana će se otvoriti reciklažno dvorište u Rudinama. Ono je već opremljeno, dakle evo pitanje je dana. Tu će se moći preko 20 različitih vrsta otpada odvajati. Projekt koji je počeo u vrtićima nastavlja se tribinama za odrasle. Njima je poduka još potrebnija. A 10-ak stanara jedne varaždinske četvrti apelira na gradsku vlast da im se četvrt obnovi i uredi. Ivice, koji su problemi stanara? Pa riječ je o četvrti kolokvijalnog naziva Bronx, smješteno